dati podaci o učenicima. Osnovna škola Ključ upriličila je tradicionalni opći roditeljski sastanak na kome se prezentiraju rezultati i uspjesi koje su škola i njeni učenici postigli u prvom polugodištu. Školsku godinu ova obrazovna ustanova započela je sa 666 učenika raspoređena u 29 odjeljenja, koji su nakon prvog polugodišta ostvarili srednju ocjenu općeg uspjeha 3,77. Stoga je ovaj sastanak bio idealna prilika da se skrene pažnja učenicima, ali i roditeljima na činjenicu da se ide prema kraju školske godine, te da ima i vremena i prostora da se pojedine ocjene, a time i opći prosjek, poboljšaju. Programom rada škole mi planiramo svake godine održati jedan opći roditeljski sastanak. Pored odjeljenskih roditeljskih sastanaka, dakle na kojima se roditelji upoznaju sa uspjehom učenika, opći roditeljski sastanak ima sasvim drugi cilj. Na tom sastanku mi roditelje upoznajemo sa cjelokupnom organizacijom rada škole u tekućoj školskoj godini, uspjehom učenika i naravno jedan veći dio posvećujemo i edukaciji roditelja. Na općem roditeljskom sastanku se također obradila i neka od tema vezanih za odgojno-obrazovni proces namijenjen roditeljima. Ovog puta direktor osnovne škole Ključ Salko Karajlić govorio o faktorima uspješnog učenja. Istaknuto je da je rad sa djecom istiskuje dosta pažnje te da učenje prvenstveno zavisi od intelektualnih sposobnosti djeteta, motivacije te faktora sredine. Uz konstataciju da je dobro poznavanje onih koji odgajamo i obrazujemo, njihovih sklonosti, sposobnosti, interesa, njihovih mogućnosti i stavova, osnovni i prioritetni zadatak porodice, škole i faktora socijalne sredine.